tu ima i sale. Lacina, trava, ima. Si nabro kojeg čaja? Ja sam na ne nabro i koprive. Koprive, eto je. Evo koprive, vidiš, ona je puna. Yes. Semena. Da, evo ga. Macina prava. Ovo će biti za mene. Biće da podijelimo prijateljima. Yes, da. Da. Ovdje si prvi put. Prvi put se ovdje nalazi, nikad lazio nisam. Mnogo mi je milo što smo skupa. Da stavimo lijep uspomen. Evo ovaj put ovaj mora da se bio za bare. Ovo je nas preko. Za bare i da se vraćamo za doliće. Baš hvala što me ponudili, poveli. Da vidimo ove kraje. Kažu za Bačina, ovdje ima svašta. Jedini prevoz, zato što je malo problem i puta, inače mora se dizati sve ovo za dana. Evo ovdje ima i dobre koprive. Na čisto mjesto. Zrela. Ona je lijek za sve. To prima. Ja mislim da bi vodica na sve već crne.
gdje su do rijeke Želajove stajne. We'll be right back.
Thank you.